iako je nedavno najavila da se nakratko povlači sa scene kako bi odmorila od Eurosonga i cijele euforije, Konstrakta ipak plijeni pažnju širom regiona. Voditelj popularne emisije Nedjeljom u 2, koja se emituje na HRT-u, Aleksandar Stanković, na poseban je način najavio svoju sljedeću gošću. Koja li je tajna? Zdrave kose. Ane Đurić, koja li je tajna? Koja li je tajna? Zdrave kose. Ane Đurić, koja li je tajna? Koja li je tajna? Malo zezanja. Gošća Nedjeljom u 2, Konstrakta, napisao je voditelj u opisu videa u kojemu se pridružila kolegica i producentica emisije Maja Sever. Njegova najava izazvala je brojne pozitivne komentare, tim povodom oglasila se i njegova supruga Željka. Bože, ako ste vi normalni, napisala je Željka, a Stanković joj je odgovorio, smijeh je terapija. Dakle, 29. maja u 14 sati, Nedjeljom u 2 na HRT-u, gošća je Konstrakta sa zanimljivim dodatkom emisije Nedjeljom u 3, gdje će odgovarati na pitanja gledalaca putem Facebooka i ostalih društvenih mreža.